Bože, u pomoćni peteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Zora sviće svjetlog dana, spomen dana svetog para, Joakima Ane Svete, Marinih roditelja. Majka Ana Zoru nosi, Mariju u naručju, što nam rodi sunce pravde spasitelja svega svita. Sjeseva starog panja, mladica gle, izvila se. Procvala je divnim cvjetom, što no prosu miri svijetom. Sretni paru Nazarecki, uzornici našem domu. Zagovor vaš neka moli novi procvat ljudskom rodu. Isuse, odjevin cvite, vječna slava tebi budi s Višnjim Ocem, s Duhom Svetim, u sve vijeke vijeka. Amen. Moje srce sigurno, Bože, sigurno je srce moje. Moje srce sigurno, Bože, sigurno je srce moje, Pjevaću ću i svirati. Probudi se duša moja, probudi se harfo i citaro, probudit ću zoru jutarnju. Hvalit te gospodine među narodima, među pucima tebi ću pjevati jer do neba je dobrota Tvoja, do oblaka Tvoja vjernost. Uzvisi se Bože nad nebesa, slava Tvoja neke nad svom zemljom. Da Ti se ljubimci izbave, desnicom pomozi, usliši nas. Bog reče u svom svetištu, šekem ću razdijelit kličući, dolinu ću sukot izmjeriti. Moje Gilead, moj Manaše, Efraim Mikaciga, Judeja žezlo moje. Moab je sud iz kojeg se umivam. Na Edom ću baciti obuću, nad Filistejcem slaviti pobjedu. Tko će me dovesti do utvrđena grada? Tko će me dovesti do Edoma? Zar nećeš ti o Bože što nas odbaci? Zar nećeš više Bože sa četama našim? Pomozi nam protiv dušmana, jer je ljudska pomoć ništavna. S Božjom pomoću hrabro ćemo se boriti. Bog će zgaziti naše dušmane. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Moje srce sigurno Bože, sigurno je srce moje. Gospodin me odjenu haljenom spasenja i pravednosti. Radošću sivnom u gospodinu se radujem duša moja kliče u Bogu mojemu, jer me odjenu haljinom spasenja, zaogrnu plaštem pravednosti, kao ženik kad sebi vijenac stavi ili nevjesta kad se uresi nakitom, kao što zemlja tjera svoje klice, kao što u vrtu niče sjemenje, učinit će gospodin da iznikne pravda i hvala pred svim narodima. Siono za ljubav neću šutjeti Jeruzalema radi neću mirovati, dok pravda njegova ne zasine ko svjetlost, dok njegovo spasenje ne plane ko zublja. I puci će vide tvoju pravednost i tvoju slavu svi kraljevi, prozvaće te novim imenom, što će ga odrediti usta gospodnja. U gospodnjoj ćeš ruci biti kruna divna i kraljevski vijenac na dlanu Boga svog. Nećete više zvati ostavljenom, ni zemlju tvoju opustošenom, nego će te zvati moja milina, a zemlju tvoju udata, jer ti si milje gospodnje i zemlja će tvoja imat supruga. Kao što se mladić ženi djevicom, tvoj će se graditelj tobom oženiti i kao što se ženik raduje nevjesti, tvoj će se Bog tebi radovati. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin me odjenu haljinom spasenja i pravednosti. Hvalit ću gospodina sveg života svojeg. Hvali dušo moja gospodina. Hvalit ću gospodina sveg života svojeg. Dok me bude, Bogu son ću pjevat. Ne uzdajte se u knezove, u čovječeg sina od kog nema spasenja iziđe li duh iz njega, u zemlju svoju on se vraća i toga trena propadaju sve misli njegove. Blago onom kome je pomoćnik Bog Jakovljev, kome je ufanje gospodinu, Bogu njegovu, koji stvori nebo i zemlju, more i sve što je u njima, koji ostaje vjeran do vijeka, potlačenima vraća pravicu, a gladnima kruha daje, gospodin oslobađa sužnje, Gospodin slipcima oči otvara. Gospodin uspravlja prignute. Gospodin ljubi pravedne. Gospodin štiti pridošlice. Sirote i udovice podupire. A grešnicima mrsi putove. Gospodin će kraljevati do vijeka. Tvoj Bog Sione od koljena do koljena. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Hvalit ću gospodina sveg života svojeg. Kratko čitanje iz knjige proroka Izaje. Priklonite uho i k meni dođite, poslušajte i duša će vam živjeti. Sklopit ću s vama savez vječan, savez milosti Davidu obećanih. Darom premilosvenog srca svoga pohodi nas gospodin darom premilosrednog srca svoga pohodi nas gospodin. Iz roda Davidova izvede spasitelja Isusa. Pohodi nas gospodin. Slava ocu i sinu i duhu svetomu, darom premilosrednog srca svoga pohodi nas gospodin. Blagoslovljen gospodin Bog Izraelov što nam podiže snagu spasenja u domu Davida sluge svojega blagoslojen gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja, u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se save za svetoga svojega, zakletve kojom se zakle, Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se sve viš njega zvati, jer ćeš ići pred gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih darom premilosrednog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svisine, da obasija one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Blagoslovim gospodin Bog Izraelov, što nam podiže snagu spasenja u domu Davida sluge svojega. Kličimo braćo Kristu Bogu svome i pomolimo se da mu služimo u svetosti i pravednosti u sve dane života svoga, te mu zavapimo, ti si jedini svet gospodine. Ti si nam Kriste u svemu bio sličan osim u grihu, smili nam se gospodine Isuse, ti si jedini svet gospodine. Sve si nas pozvao na savršenu ljubav, Posveti nas, gospodine Isuse, ti si jedini svet, gospodine. Zapovjedio si da budemo sol zemlje i svjetlo svijeta. Prosveti nas, gospodine Isuse, ti si jedini svet, gospodine. Ti si služio, a nisi htio biti služen. Daj da tebi i braći svojoj služimo u poniznosti, gospodine Isuse. Ti si jedini svet, gospodine. Ti si ocijel slave očeve i otisak bića njegova. Daj da u slavi lice Tvoje gledamo, Gospodine Isuse. Ti si jedini svet, Gospodine. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla pomolimo se. Gospodine Bože Otaca naših, svetom Jakimu Jani dao se milost da budu roditelji majke Tvog utjelovljenog sina. Njihovim zagovorom daj nam postit spasenje što si ga obećao svome narodu. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljajmo gospodina. Bogu hvala.